veliko srce u narodu koji je stradao potresu na najbolji način. Iznimno mi je zadovoljstvo ovdje u našem bazi logistike u Lekeniku iskazati vam zahvalu na vašoj pomoći i vašoj potpori stradalom narodu na potresom pogođenom području. Želim vam iskazati zahvalu jer ste se među prvima javili i pružili pomoć. Potpora kako vi, gospodin Lorenz, sa svojim suradnicima, tako i mađarska vlada. Posebno ovdje ističem da pored ovih 120 kontejnera, od kojih smo danas ovdje preuzeli formalno jedan, mađarska vlada donirala je 56 kontejnera. Dragi prijatelji Hrvati, ja u Hrvatskoj se ne osjećam i ne dolazim samo kao turist, dolazim kao prijatelj. Kada smo krajem prošle godine čuli što se dogodilo iz prvih vijesti, kakva katastrofa je zadesila Hrvatsku, odmah smo razmišljali na koji način možemo pomoći. Sa potresom se nije samo zemlja otvorila, nego također i naša srca. I odmah smo počeli organizirati donaciju. És már miniszterelnök helyett is úrnak említettem, hogyha még bármibe tudunk segíteni, rendelkezésre állunk. Također sam spomenuo ministru Medvedu da i dalje stojimo na raspolaganju za sve što vam možemo pomoći.